Evo dakle, u sve ovo što je rekla kolegica Kekin, ja bih dodao i ovo. Ovo nije reforma iz još jednog krucijalnog razloga, a taj je što ove zakonske izmjene koje se predlažu uopće se ne dotiču problema financiranja zdravstva, ne nude potrebne izmjene modela financiranja, pa dakle onda nismo ni korak bliže financijskoj konsolidaciji, a kamoli izgradnji održivog, a učinkovitog sustava. Ja imam ovdje podatak da smo 1994. do lani, do 2022. doživjeli 28 sanacija, odnosno dodatnih izdvajanja u sustav, u ukupnoj vrijednosti od preko 25 milijardi kuna. Pa ipak, na kraju prošle godine, ukupni dug zdravstva i unutarnji i vanjski iznosio je novih 10 milijardi. Jer bolnice i HZZO dugovali su na kraju prošle godine ljekarnama i veledrogerijama 600 milijuna eura, a bolnice duguju HZZO-u 700 milijuna eura. Iz godine u godinu mi generiramo dug u bolničkom sustavu. Dva su osnovna razloga. Prvo, bolnice se financiraju na temelju maksimalnih iznosa sredstava za provođenje dijagnostičko-terapijskih postupaka, takozvanih limita. Ali ne na temelju stvarnih potreba, nego nekom inverznom računicom koja bi u zbroju trebala svakoj bolnici pokriti troškove koji su u velikoj mjeri zadani. U praksi to dovodi do prekomjernog, gotovo frenetičnog, gotovo imperativnog fakturiranja, do provođenja i multipliciranja neučinkovitih terapijskih postupaka, do nepotrebnih učestalih pretraga jednih te istih pacijenata, do mnogih nepotrebnih dana bolničkog liječenja. Sve, samo zbog potrebe da se ispostavljenim fakturama HZZO-u poravne račun. U protivnom, računat će se da je bolnica HZZO dužna. Istovremeno, nitko u sustavu, nitko u HZZO-u ne pita za kontrolu kvalitete i za ishode liječenja. Drugi razlog, sistemsko perpetuiranje duga ljekarnama i veledrogerijama. Kako mi te dugove ipak na kraju platimo u cijelosti i k tome s golemim zateznim kamatama, jasno je da nešto duboko ne štima u sustavu, duboko ne štima u upravljanju. Izgleda kao da je sustav tako posložen. Bolnice kasne s plaćanjem lijekova jer novac koji dobivaju na mjesečnoj bazi nije dostatan za redovito poslovanje. Lijekovi se u bolnicama nabavljaju skupo i neracionalno, najčešće i bez stvarne odgovornosti. To pokazuje činjenica da zastupljenost generičkih lijekova u našim bolnicama, ona se ne povećava. Lijekovi se nabavljaju ekscesivno. Evo novi podatak. Mi u zdravstvu trošimo postotno najviše u Europskoj uniji na farmakološko liječenje. Čak 28,5% troškova zdravstva ide na farmakološko liječenje, što je punih 10%-tnih poena nego je prosjek u EU. Istina, dio tih neracionalnosti se naravno može pripisati i podbačaju u prevenciji, kao i u podkapacitiranosti javne nabave u našim bolnicama. I to dovodi do poskupljenja. Ništa od toga što sam rekao nije stvarno adresirano ovim zakonskim izmjenama. I zato nam neće biti bolje nego lošije. Potrebno bi bilo prijeći na novi model financiranja po načelu programskog ugovaranja utemeljenog na stvarnim potrebama društva. Na model koji, na primjer, neće destimulirati brigu o mentalnom zdravlju mladih, jer to podrazumijeva dijagnostičko-terapijske postupke čije fakturiranje nije pod navodnicima isplativo. Na model koji će uspostaviti kontrolu kvaliteta i voditi brigu o ishodima liječenja. Na model koji će u konačnici moći prepoznavati i nagrađivati, sistemski nagrađivati, one liječnike i timove koji su smanjili liste čekanja i čiji rezultati su izvrsni po objektivnim mjerilima. Na model u kojem će ravnatelji upravljati odgovorno i za to također biti nagrađivani, za razliku od sadašnjeg stanja, u kojem su isti ti ravnatelji de facto kažnjavani, jer pri sanacijama njihove ustanove trebaju rješavati najmanje dubioza, najmanje dakle trebaju, pa onda i najmanje dobivaju. Potrebno bi bilo i urediti sustav nabavljanja lijekova, uvesti centraliziranu javnu nabavu,
zapriječiti interese, sukobe interesa, o čemu govorila kolegica Kekin pri sastavljanju lista lijekova, i prekinuti s praksom nedoličnog djelovanja farmaceutske industrije u našim bolnicama. Evo, zahvaljujem.